Kulturno-umetničko društvo Rudar nastoji da folklorne vrijednosti kao i tradiciju i običaje našeg naroda uvrsti u djela neprolazne vrijednosti, odnosno da stvore jednu opću riznicu nacionalne kulture i umjetničke baštine te da se spriječi odlazak folklora u zaborav. Iako društvo obilježava 40. rođendan, njegovi korijeni potiču mnogo ranije. Naime, Kulturno-prosvjetno društvo muslimana Gajret u Lukavcu Turskom osnovano je 1933. godine i djeluje do Drugog svjetskog rata, godine 1946. umjesto Gajreta osniva se Preporod, koji djeluje do 1949. godine. 50. godina kulturni stvaraoci iz ovog naselja aktivni su i u drugim kulturno-umjetničkim društvima na našoj općini. Djeluju u folklornim sekcijama Fabrike sode i Koksno-hemijskog kombinata. Kraće vrijeme u Lukavac mjestu djeluje i novo formirani kulturno-umjetničko društvo Braća Karamehmedović. U novembru 1962. godine osniva se Omladinsko kulturno-umjetničko društvo Lukavac. Krajem 60. i početkom 70. prošlog stoljeća na repertuaru je bilo Bosansko sjelo, svojevrstan bosanski musical. Rođendanski koncert koji je upriličen sinoć u velikoj sali Centra za kulturu bilo je posvećeno svima koji su u proteklih 40 godina bili dio kulturno-umjetničkog društva Rudar, ali svima drugima koji su mnogo ranije radili na njegovanju kulturno-historijskog nasljeđa ovih prostora. Zahvaljujući svima njima, kako su istakli iz organizacionog odbora, Rudar je danas dio mnogih porodica u Lukavac mjestu koje ga čuvaju i njeguju, što je potvrđeno i sinoćnim velikim odzivom Lukavčana, starih, novih članova, ali i prijatelja ovog kulturno-umjetničkog društva koji će u narednom periodu nastaviti njegovati amatersko kulturno-umjetničko stvaralaštvo.